kuća, privatnih kuća, aktivna su preko 1400 gradilišta. Ima određenih kašnjenja kad govorimo o nekim dijelom nekih izvođača s kojima je odakle radio potpredsjednik vlade sastanak prošli tjedan, tako da očekujemo pomake u obnovi. No, što se tiče Zagreba, sigurno tim ne možete biti zadovoljni? Pa, u cijelosti ne. Naravno da ne možemo, ali radimo na tome i potpredsjednik Bačić da se naravno intenzivira tema. Pa kolega Bačić će vam reći konkretno oko svih tih pojedinačnih obnova, kad govorimo o privatnim kućama, da kad se kontinuirano na tome radi, da su kroz zakonske procedure i određene stvari napravljene, da se sve skupa olakša u jednostavnije procedure, budu obnove kompletno, to se događa, to se na terenu vidi, u tom smislu će biti pomaci da govorimo o privatnim kućama i gradu Zagrebu. Ali će vam kolega Bačić reći detalje, ja ne mogu govoriti o detaljima, znači da se da on može ono što prethodni ministri ipak nisu mogli, to je stvari četvrti već ministar od potrešnja. Računate li dakle na njega? Pa dobro, kolega Bačić je dugo u politici, ima iskustvo i to je struka negdje blizu, tako da vjerujem da ono što on radi, da čvrsto drži stvari. Da se znači solidarnosti više u potpunosti riješena. Što kažete praktički na oporbene tvrdnje koje slušamo već mjesecima da vlada praktički vješto tempira ubrzanje obnove u oči sljedeće izborne godine? To nema veze s pametju što oni govore, ali dobro, gledajte, ulazimo polako u tu zadnju godinu, znači ti sve više čuti takvih nebuloza. Znači činjenica je da je predsjednik Bačić kada je preuzeo odgovornost, kada je naravno predložio određene izmjene, i kad govorimo o izmjenama zakona i svih procedura da se išlo u olakšanje, ubrzavanje cijelog postupka. S druge strane, gledajte, to su sve, ja kad govorim o prometnoj infrastrukturi, to su sve bili postupci, natječaji na kojima ste imali određenu proceduru, vi ne možete završiti u jednom danu. Znači, vi imate postupak koji ima svoj početak i kraj i koji morate zadovoljiti. Znači, ne možete ništa ubrzavati i raditi protuzakonito. Morate poštivati određene procedure i to se je radilo. Naravno da sada polako kad ulazimo u ovu zadnju godinu, kad nam je rok, da su stvari na terenu puno bolje, da se radovi izvode, proljeće ide to sve skupa brže i naravno to su sada ti konkretni podaci koji mi sam malo prije. A to nema veze s nekakvim tajminzima, niti pa ne možemo se igrati sa obnovom i kako to misle, da mi to onda malo zaustavimo pa onda ubrzavamo.